Sara Pukanić je mlada umjetnica, a njezine fotografije obilježavaju intimistički pristup obiteljskom nasljeđu, sjećanje na preminule članove obitelji i ispitivanje vlastita identiteta. Kad fotografiraš sama sebe, kakav je osjećaj? Odličan. Obožavam to. Smatram da me niko ne zna fotografirati tako lijepo kao što znam samo sebe. Iskreno, i nekako volim se fotografirati i to mi je terapeutski i osjećam se lakše nakon fotografiranja, općenito kada fotografiram i druge ljude i kada fotografiram samu sebe. Ova studentica na kolegiju umjetničke fotografije kći je preminulih Ive i Mirjane Pukanić. Kako su ostala samo sjećanja izložbom fotografija u galeriji Galženica pod nazivom Toga su dana svi u kući bili sretni, jedan segment posvećen je upravo njima. U seriji fotografija snimala je i autoportrete u kojima sebe postavlja u ulogu oca, fotografa i majke, modela s tih fotografija. Koliko bio taj proces težak? Bio je težak, ali i ja sam željela da bude težak jer sam željela da mi roditelji postanu ponovno putem fotografije, putem razmišljanja o tome, postanu dio moje svakodnevnice. I sa time su oni postali dio moje svakodnevnice opet i mi smo se na neki način družili tih 7 mjeseci. Sara je završila studij novinarstva, a fotografija ju je počela zanimati još u srednjoj školi. Koristila se očevim fotoaparatima, a poput njega najviše uživa fotografirati žene. Često puta razmišljam i zanima me što bi on rekao na moje fotografije, kako bih on komentirao. To me jako zanima. Ne? Kako ga se sjećaš? Sjećam ga se kao jedne vanserijske osobe. Vjerovatno ga ja previše idealiziram, to svakako, ali bio je stvarno poseban, ne samo zato što je bio moj tata, ali on je osoba koja me uvijek znala nasmijati i s kojom je uvijek bilo super zabavno. Na izložbi fotografija jedna od serija posvećena je njezinu tetku Borisu, koji je preminuo prije 1,5 godina. Mi smo posjećivali mjesta koja je on volio i ja sam to dokumentirala fotografirajući ga. I to je bio u stvari poklon mojoj teti, njegove supruzi, da kada njega neće više biti, da ona ima te fotografije. Mlada fotografkinja trenutačno radi na ciklusu fotografija koje se bave temom ghostinga. Riječ je o popularnom terminu koji definira nagli način završetka odnosa prekidanjem svih oblika komunikacije. Inspiraciju je dobila nakon što se to i njoj dogodilo. Fotografirala je predmete koje je nosila na prvom i posljednjem susretu s dečkom. Ja sam objavila te fotografije na Instagramu jedan dan jer su mi drage bila, a nikad ih nisam objavila, mi je na početku bilo i neugodno i kao nisam htjela da drugi ljudi znaju da me neko ghosto, jer je to kao sramotno i tako dalje, ako me sad baš boli briga, nek zna cijeli svijet da me li ghosto. I onda sam shvatila da se u stvari ljudi jako poistovjećuju sa tom serijom fotografija. Dosta ljudi mi se javilo i reklo, pa to se meni dogodilo i to. Isto tako smatram da umjetnost treba održavati društvenu klimu vremena u kojoj nastaje. I kako sama kaže, svaki odnos, koliko god površan bio, naprosto zaslužuje zaključak. A njezine fotografije na temu ghostinga početak su još jedne neobične i intimne fotografske priče.